Bitch, bitch, bitch. Well, I know you're so calm. Izvadi, Mace, izvadi. Izvadi, vjeruj mi, tamo je skroz pošao.
Pa jel moguće, jebem ti mater ti je. Ti jebem ti. Ovo je 5-6 kila najmanje. Sve kako ga. Ovo je teško. A vidi trokuke kako će. Pravila se. Jebem ti Ryuki ti.